Široka otvorena polja, kako trčim po tim poljima, zalazak sunca na starom bunaru u staroj kući u kojoj sam odrasla i drvene stepenice od kojih je prva bila razbijena i mama me uvijek morala voditi protiv preko njih, dok jednoga dana mi susjedi nisu dali malo malinovca. I onda sam se usudila sama proći preko tih stepenica i od tad je moja mama odlučila da sam se ja osamostalila za cijeli život i više mi ništa nije pomagala, nego sam sve morala sama raditi. Curica koja je znala što hoće, to je prvo. A drugo, isto tako nije bilo nikakvih problema. Iako sam znala reći bilo što da ti se dogodi, tu sam prije da mi odslušamo pa ćemo onda naći rješenje problema. Međutim, toga nikad nije bilo. Eto kako. Kolinda je najprve bila tiha. Onda je počela izražavati svoju volju. I onda je znala je što će u životu htjeti. Jednom riječu, Kolinda odlučna. Simpatična, nadarena, vrlo ljubazna. Iz nje je uvijek radost i sve najbolje isijavalo se. Često sam spašavala janjad i onda sam ih držala kao pse, a imala sam i pse. Obožavala sam životinje. Volila je jako prirodu, išla je statunu lov na ove naše lipe planine. Ali to je bio takav lov da bismo se negdje sakrili u grmlju i promatrali životinje. I onda me on učio isto tako pucati iz puške. Već negdje od četvrte godine sa zračnicom, onda smo krenuli na veće kalibre. I ta sloboda, taj osjećaj slobode, tišina prirode osim crkuta ptica i vjetar. I ono što još i dan danas volim tu kad se vratim u rodni kraj je popet se negdje na neko brdo i promatrati od zgora cijelo to primorje. Kako znamo za našu obitelj i s mamine i tatine strane, svi su tu s grobnika, s grobničkog polja. I moram reći da mi je ostalo jako u krvi ta njihova tvrdoglavost. I kad se sjetim posebno none Ivanke i nona Vitorića, koji su inače bili ovdje antifašisti, oni su se borili za pripojenje Rijeke, Istre, Matici Hrvatskoj, sjećam se koliko su se borili za Hrvatsku i govorili o Hrvatskoj. I u školi su nam uvijek govorili da nam je Jugoslavija samo državljanstvo. A da smo tu u hrvatskome kraju i uvijek se išlo u crkvu, uvijek je život bio vezan uz crkvu. Curici Kolindi bilo je tek nepunih 9 godina. I rado je dolazila na misu u crkvu, htjela je biti uvijek aktivna. Već sam tu znao da će od nje nešto biti, nešto velikoga. Kad bi ja čitala novine, bilo je onda malo novina ili knjigu, to jesam, onda bi ona pitala koje je to slovo i zapamtila bi. Znači, praktički već sa 3 godine je znala čitati. A posebno me je zanimala povijest i čitala sam uvijek o povijesti, ne samo romansirane povijesti, sjećam se isto tako i jednog ciklusa koji mi je mama kupovala o snažnim ženama u povijesti. Ako si lider u razredu, moraš biti u dobru i u zlu. I ona je to znala. I bil je nekakav kontrolni, nenajavljen, znan i sad mi smo svi ostali počeli se buniti, ali dok nije Kolinda stala na našu stranu, nije bilo. I to je došlo i do ravnateljice, štrajk je bil uspostavljen. Znam priče njezinih kolega koji su bili stariji godinu dana. Svi su izuzetno hvalili, uvijek je pomagala svima, rješavala im je zadaće. To je bilo jedan liderski duh od početka. U društvu je bila prilagodljiva, dominantna ponekad. Znala je svih posjest na svoje mjesto i reći ono što misli. I svi smo ju slušali. A u muškom društvu se jako dobro snalazila. S nama je ona redovito igrala nogomet, pa ja vam moram reći da ona ni malo zaostajala. Nami ki smo aktivno trenirali. Tako da smo mi znali cure zguštono onako gledati, navijat za nju i bila je tako neobična po tom pitanju i vrlo draga svima nama. I dan danas, evo, dan danas sa guštom govori o njoj.
Uvijek sam puno maštala o odlasku u svijet, o putovanjima. I kad sam otišla u srednju školu, kad sam u prvom razredu saznala za tu mogućnost razmjene učenika, odmah sam počela raditi na tome i u četvrtom razredu sam otišla u Los Alamos u Novom Meksiku. Nakon prve godine dana, ja sam ostao zapanjen. Ona je dobila nagradu Ronalda Reagana. Pazite, u zemlji u kojoj živi ne znam koliko nacija i ne znam koliko miliona ljudi, dođe naša Kolinda, naša Koli i dobije nagradu predsjednika Ronalda Reagana. Onda sam htjela raditi u sustavu Ujedinjenih naroda, jer tada u bivšoj Jugoslaviji nisam mogla sanjati o nekakvoj jugoslavenskoj diplomaciji, pa sam počela učiti strane jezike i htjela sam postati prevoditeljica u sustavu UN-a. Ali sve nju je ležalo. I struktura jezika, i izgovor, i baš je imala talenta za jezik. I ona nadmašila mene. Koliko jezika govori, i španjolski, i portugalski, i engleski, i njemački, i italijanski. Srećom, dogodilo se to da sam se uključila u pokret za samostalnu Hrvatsku i ostvarila te svoje snove za diplomaciju, diplomatski život i raditi za svoju državu, za svoju zemlju. Uvijek kad bi nešto uspjela, ona bi se meni javila. I ja sam se radovao njezinim uspjesima i njezinom životu. Ona kao osoba u sve te uspjehe i dalje je ostala biti ona jednostavna Koli iz ovog našeg sela ovdje, s naše grobišne, ona naša grobničanka. I taj nekakav kod rada, težaštva, da se samo radom može sve postići, je ono što mi se duboko usadilo od cijele moje obitelji. Neka ju Bog prati da zbilja puno toga još u životu učini za dobro nas, dobro crkve i dobro našega naroda. I Vavik je delala da bude dobro svima, a očekujem i znam da će ona to napraviti, da će Hrvatsku izvući, jer ona zna dobro kako bi Gromičani rekli povedat. Mi Gromičani smo inatljivi. I kad si nešto zacrtamo, onda to ostvarimo. A Kolinda je sad zacrtala da će biti naša prva predsjednica, mislim ženska. I znam da će biti toliko odlično, da će svih postaviti na svoje mjesto i da će napraviti sve da bude u našoj Hrvatskoj bolje. Uvijek dosljedan sam sebi. Nikad ne mijenjati strane iz nekakve vlastite koristi ili interesa. Sve se u životu vrati na svoje. Život treba prihvatiti takav kakav je. Pa bio težak ili bio dobar. Uvijek treba biti svjestan toga da ništa ne traje vječno. I zato uvijek treba čvrsto stajati na zemlji i kad je loše razmišljati o tome kako će biti dobro, a kad je dobro biti svjestan toga da se uživa u tom trenutku, da se iskoristi, jer nikad se ne zna kako će biti sutra. Ali uvijek raditi na tome da bude bolje i svaki pad shvatiti kao novu stepenicu, novi korak naprijed.